Znate li da roditelj mora prijaviti novorođenče u matičnom uredu ili putem usluge e-novorođenče? Kako sklopiti brak? U građanskom ili u vjerskom obliku? I da znate, bračni drugovi su ravnopravni u pravima i dužnostima. Razvod braka pokreće se sporazumnim zahtjevom oba bračna druga ili tužbom jednog od njih. Što je sustav socijalne skrbi i vrste pomoći koje se dodjeljuju onima koji ne mogu sami podmiriti životne potrebe te osobama s invaliditetom? Provjerite što treba učiniti u slučaju smrti u obitelji i koja su vaša prava u ostavinskom postupku. Ako sumnjate da vaše dijete eksperimentira s pušenjem, alkoholom, drogama ili drugim sredstvima ovisnosti, potražite stručnu pomoć. Sve informacije na jednom mjestu: gov.hr.